Svitanje zore, cijela Crna Gora ide na izbore. 19. marta, u svitanje zore, cijela Crna Gora ide na izbore. Glasat ćemo za Andriju, tako narod kaže, da smijenimo diktatora i Bog nam pomaže. Glasat ćemo za Andriju, tako narod kaže, da smijenimo diktatora i Bog nam pomaže. Srede, glasat će listići, do ponoći Crnoj Gori, lijep glas će stići. U nedelju kad se srede, glasat će listići, do ponoći Crnoj Gori, lijep glas će stići. Andrija je pobjedio, rasturio Mila, nije si više Crna Goro, ono što si bila. Andrija je pobjedio, rasturio Mila, nije si više Crna Goro, ono što si bila. Pomirit će Andro braću, to je obećao, ispruženu ruku svima, on je srcem dao. Pobjedit će Andro braću, to je obećao, ispruženu ruku svima, on je srcem dao. Biće naša Crna Gora ono što je bila, pa zato je naša Andrija pobjedio Mila. Biće naša Crna Gora ono što je bila, pa zato će naša Andrija da pobjedi Mila.